ministar Paladina došao do svojih milijuna, jer je upravo umirovljenicima, dakle preko mirovinskih fondova koji su misteriozno smanjili svoja potraživanja prema IGH u obveznici, dakle kupio jeftinije tu obveznicu da bi kasnije onda preko vlasništva na obveznicu koja je vezana na fiksnu imovinu došao do nekretnina i tako zaradio. I kao što ne može pogledati umirovljenike i ne bi smio pogledati umirovljenike u oči ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji, ta osoba kao ministar ne može ni pogledati svoju mater u oči iz razloga što je i ona možda umirovljenik i njoj je možda uzeo novce kako bi mogao mešetarski i lešinarski zaraditi, dakle, na patnji naših ljudi.